Ovo o čemu ćemo sada pričati je samo za žene i to ne za sve žene. Nije za djevojčice, nije za djevojke, nije za jako mlade žene, nego negdje od 30. 35. pa dalje i dalje i dalje. Eterično ulje o kojem želim govoriti je zapravo jedan spoj, jedan blend ruže i geranije. I on se pokazao kao stvoren za produbljenje ženstvenosti kod zrelijih i vrlo zrelih žena. Ruža je eterično ulje koje se u našem aromaterapijskom jeziku vrlo često naziva kraljica eteričnih ulja. Dobiva se iz ružičastog cvijeta, roze damascene, destilirala se za najfiniju kozmetiku i destilirala se kao dodatak prehrani i najfinije parfeme. Danas je još uvijek pripada među najskuplja eterična ulja i najdragocjenija i na neki način najviše cijenjena. Destilira se u zemljama Sjeverne Afrike, destilira se u Grčkoj, Bugarskoj i još nekim zemljama sličnih klimatskih uvjeta. Drugo ulje koje smo stavili u ovu čarobnu smjesu, to je gerani. Gerani se dobiva iz listića, listova biljke gerani i to je samo eterično ulje je u dlačicama tih listova. I kod destilacije ono izlazi i mi ga možemo koristiti. Na koji način to primijetimo da je u dlačicama? Ako uzmemo list geranija i taknemo ga po površini, nježno ga pomilujemo, miris geranija će se vrlo intenzivno događati oko nas i osjećat ćemo ga. To je zato što te sitne dlačice, one pucaju i iz njih isparava to intenzivno ženstveno eterično ulje. Kroz povijest se pokazalo da ta dva eterična ulja djeluju umirujuće, djeluju protustresno, djeluju na regulaciju krvnog tlaka. Ako osoba ima previsok tlak, nježno će ga spustiti i vratiti u normalu. Ali na neki način djeluju gotovo čarobno na harmonizaciju ženskih hormona. Pa ta harmonizacija, uravnoteženje hormona kod žena prepoznat će se po njenom psihičkom stanju, po tome što će biti mirnija, što neće biti tako iritabilna, bit će otpornija na stres, bit će elastičnija u dnevnim izazovima. Međutim, isto tako prepoznat će se u tome da će menstruacije biti manje bolne, da će PMS biti manje izražen, a u vremenu klimaksa i u vremenu menopauze jednostavno će ženi dodati ravnotežu, sigurnost i na neki način bazu koja mnogim ženama nedostaje u tom razdoblju i zato su često tretirane kao čudljive ili neurotične ili nemoguće za komunikaciju. Kako ćemo ga primijeniti? Naravno da ga možemo primijeniti kao parfem. Znači nekoliko kapljica stavimo na prste i iza uha, na bilo, možda tu u procijep kod lakta. Znači stavljamo ga na mjesta gdje je naš krvotok na površini i na taj način će se najbrže i na najljepši način širiti taj miris oko nas. Možemo uzeti sprej bočicu i na recimo 50 ml sprej bočice nakapati 50 kapi ruže u geraniju i dobili smo zapravo jednu toaletnu vodu koju možemo sprejati u prostor oko sebe ili po sebi kada god to želimo, u kojoj god prilici želimo. Nije samo da će to djelovati na mene ili na osobu koja koristi, djelovat će na sve ljude koji dođu u kontakt s tom osobom jer će isto tako udisati ružu u geraniju kao što udiše ona žena koja ga je na sebi primijenila. I tako će i ljudi oko nas postati mirniji, staloženiji, manje stresni, manje neugodni.
Sam gerani ima isto tako jednu posebnu osobinu, a to je da čini da u društvu nisu toliko izražene razlike među ljudima, nego na neki način ističe sličnosti i omogućava puno lakšu komunikaciju. Znači, kad se našpricamo sa tom našom toaletnom vodom koju smo sami napravili od ruže i geranija, doživljavat ćemo u društvu da ćemo biti bolje prihvaćeni i da će se na puno lakši način i brži način događati sinergija u razgovoru i u druženju i u nekim zajedničkim projektima. To je ulje koje možemo ponuditi muškarcima, možemo koristiti za muškarce, možemo dodati u njihov losion za brijanje ili u dezodorans koji za njih napravimo. I posebno je pogodno za one muškarce koji su vrlo rigidni, koji imaju svoje stavove, koji jednostavno ne kane pomaknuti, koji uvijek znaju sve šta je najbolje, možda oni okorjeli menadžeri ili okorjeli patrijarhalni tipovi. Gerani će im pomoći da se lagano smekšaju i da nađu onu svoju mekšu stranu, da ju prepoznaju i da ju izraze. Taj miris većini ljudi godi, prihvaćen je i u zajedničkim druženjima i u zajednicama i možda čak i kad se okupe ljudi za koje gotovo sigurno očekujete da će u njihovom druženju doći do konflikta. Svi znamo te situacije sa kim se to uvijek događa. Primijenimo li ružu u geraniju, stavimo li ju na sebe kao parfem ili ju poštrcamo, posprejamo po prostoru. Ajmo to napraviti u izazovnim situacijama i vidite, nemojte meni vjerovati. Gledajte, promatrajte, osjećajte i vidite da li će se nešto promijeniti, da li će se dogoditi neka promjena u energiji i u komunikaciji sa tim ljudima s kojima je inače uvijek redovan konflikt.